Ja sam Vojo Aladžić iz Rijeke, 50. godište. Osjećam se izvanredno, sportski djelatnik, 26 godina nogometni sudac, savezni nogometni sudac. Sudio sam na višim rangovima u bivšoj državi. Družim se i dan danas sa sportašima, nogometašima, mladim ljudima, oni me čine mladim također. Inače sam delegat i savezni instruktor u Rijeci, Nogometnom savezu Primorsko-goranske županije. Evo toliko o meni, inače sam kao sportski djelatnik prošao mnoge terene sudeći i dok sam bio mlad nije bilo nikakvih problema zdravstvenih, trčao sam po snijegu, po kaljuži, po svemu, međutim, evo kako godine idu, onda čovjek manje i trenira, što je i razumljivo, iako bi trebalo i više trenirati. Došlo je do određenih problema kod mene sa kičmom, vratnom kraljevicom i kičmom i sreća i Bog da sam saznao za gospodina Omerovića i onda sam se odlučio javiti njemu i evo upravo želim vam reći moje dojmove nakon terapije koju sam odradio kod gospodina Omerovića. Mogu reći da sam jako zadovoljan i imam sad osjećaj da ću poletiti, dakle jedna pozitiva u meni je velika. Vratna kralježnica me sada skoro pa i ne boli, osjećam se dosta fleksibilan. Kralježnica u donjoj zoni također me više ne boli i iz prvog tretmana, dakle nakon prvog tretmana, meni je bilo jako dobro, vidjeli su se promjene i mogu samo reći da je gospodin Omerović izvanredan i postigao je kod mene izvanredne rezultate i ja sam jako zadovoljan. Kao čovjek, iznad svega, vrlo fin, pristojan, kulturan, pozitivan i ja nosim izvanredne utiske i dojmove posle ove terapije.